Hvala svim dragim gostima koji su nam se pridružili, posebice kolegama, predstavnicima medija. Festival Svjetla od onog prvog izdanja, bilo je to 2017. godine, izaziva u stvari puno interesa. Iz godine u godinu donosi nešto novo, pred nama je sad to peto izdanje festivala, puno boja, oblika, mašte, glazbe, svjetla. Organizacija festivala i ove godine u rukama Turističke zajednice Grada Zagreba uz njihove partnere i naravno uz podršku Grada Zagreba. Ukratko, 5 dana, 28 lokacija, 33 atrakcije. Dakle, ovo je njegovo peto izdanje i ono možda što je jako lijepo primijetiti, prošle godine nakon pandemijskih godina i nakon potresa se Turistička zajednica Grada Zagreba zajedno sa Gradom Zagrebom i ovdje se zahvaljujem gradonačelniku i suradnicima odlučila zapravo vrlo hrabro spustiti u Donji grad. Nismo znali kako će to naši i građani i turisti prihvatiti, međutim, pokazalo se zapravo da je to bio pun pogodak i opet se dokazuje da velike krize i da stvari koje nas onemogućuju da realiziramo projekte kako smo to bili navikli proteklih godina ili nekim prijašnjim razdobljima, otvaraju nove mogućnosti i na kraju imamo jedan uistinu zaokruženi uspjeh. Dakle, prošle godine prvi puta, sjećate se, otvorili smo Festival Svjetlo uz Hrvatsko narodno kazalište i naravno naše gostovanje partnera iz Njemačke, koji su bili prisutni tada i na HNK-u i na Mimari. Čast nam je, veselje da nam se oni pridružuju ponovo. Međutim, što je karakteristika i važnost ovog Festivala Svjetla, dakle njegovog petog izdanja, koji bi trebao biti sedmi da nije bilo pandemije, to su i druga međunarodna gostovanja i ja se zato zahvaljujem i Institutu Talijanskom koji nas je povezao sa umjetnikom iz Italije koji će imati jednu svoju lokaciju u Zagrebu. Ali ono što je isto tako prekrasno, ove godine su s nama Francuzi na čak 4 lokacije, odnosno 3 grupe umjetnika, vidjet ćete kasnije kada ćemo na brzinu prolaziti kroz lokacije. I jednako tako se zahvaljujem francuskim našim umjetnicima, francuskom veleposlanstvu i na ovoj podršci. To je sadržaj koji je nastao prilikom našeg zadnjeg europskog projekta obnove tvrđave Svetog Ivana, naše najveće kopnene tvrđave koja se prostire na čak 19.000 kvadrata. To je jedan multimedijalni umjetnički sadržaj koji je nastao u suradnji sa nekoliko jako renomiranih hrvatskih multimedijalnih umjetnika. I tvrđava Svetog Ivana zapravo je time dobila jednu potpuno novu sliku i vizuru, naravno, u večernjim satima. Nije čak ni puno Šibenčana imalo prilike to vidjeti, tvrđavu smo tek otvorili nešto više prije nekih 9 mjeseci, tako da evo ono što će naši posjetitelji u Zagrebu na Festivalu Svjetla na platou garaže Tuškanac moći vidjeti je upravo ta multimedijalna instalacija. Pa nemam puno toga za dodati jer je puno toga već rečeno, ali evo, jako mi je drago da Grad Zagreb opet ima priliku ugostiti Festival Svjetla, to je peti po redu. Nakon 2 godine stanke, prošle godine smo imali Festival Svjetla i doista smo vidjeli tisuće ljudi koji su hodali po ulicama grada, nekako se vratio osmijeh na lica i cijeli je grad, posebice centar grada, zasijao u jednom lijepom svjetlu s obzirom na to da je i dalje dobar dio tih građevina oštećen u potresu, i privatnih i javnih. To je nekako bilo jako potrebno za uopće, na neki način, optimizam u Gradu Zagrebu. Tako da u tom smislu mi je jako drago da evo i ove godine ćemo imati Festival Svjetla. Htio bih zahvaliti svima koji su radili na pripremama da ga imamo u ovako velikom obliku. Prije svega naravno Turističkoj zajednici Grada Zagreba i gospođi Bienenfeld sa cijelim timom. Ali isto tako mi je drago da imamo sve više i više partnera. Drago mi je da ulazimo u partnerstva sa drugim hrvatskim gradovima kao što je Šibenik. Moram napomenuti da je Šibenik doista se istaknuo mnogim projektima u kulturnom turizmu, a posebice ove nove, znači ove prošle novogodišnje noći ste stvarno napravili velike iskorake na razini Hrvatske, tako da mi je jako drago da možemo surađivati na ovom projektu i vjerujem da ovo neće biti jedini projekt u kulturnom smislu na kojem ćemo surađivati, nego da ćemo to raditi još više. A isto tako pozivam i druge gradove Hrvatske da nam se priključe i da se uključe u ovaj projekt jer ima mjesta za sve. S treće strane, mi je isto tako drago da se više i više međunarodnih umjetnika iz drugih zemalja sudjeluje u Festivalu Svjetla, ne samo više iz Njemačke, sada i Italije, i Francuske, i Nizozemske. I vjerujem da će i toga, takvi suradnji, biti sve više i više u budućnosti. To su
zapravo na neki način projekti multimedijalne umjetnosti koji govore o bitnim društvenim isto tako temama koje u isto vrijeme educiraju, koje u isto vrijeme propituju, informiraju, a ne samo znači nekakve, nisu samo naravno estetski bitni, što isto tako nije nebitno. I volio bih evo i pozvati građane da i dalje dođu na festival svjetla. Znači ne samo da su se vratile brojke koje su bile prije pandemije, nego su te brojke sad i bolje. I kažem, bolje su zbog izvrsnog posla koji Turističke zajednice Grada Zagreba radi, naravno u suradnji sa svim partnerima i grada i države. Ono što bi tu još istaknuo jest taj gornji grad koji je i direktorica spomenula. Na svu sreću imamo jako puno projekata obnove i državnih institucija i gradskih institucija, tako da neke od tih fasada više ne mogu biti kulise za svjetlosne instalacije. Međutim, to je i dobro, jer mislim da je isto tako dobro da svi ovakvi događaji što više se rasprostrane po centru grada, tako da nemamo te gužve koje smo znali gledati na godinu gradu, a doista je interes i prošle godine bio ogroman. Naš se budžet dijeli na s jedne strane same instalacije po lokacijama i sa druge strane na naše promotivne aktivnosti koje vršimo i u Hrvatskoj i u zemljama koje su najbliži susjedi, a tu se provodi i offline i online, i naravno online aktivnosti koje dotiču sva tržišta od kojih očekujemo dolazak u Zagreb njihovih naravno posjetitelja, odnosno naših turista i gostiju. Dakle, što se tiče samih troškova vezano za instalacije, imamo 33 instalacije, ponavljam, trošak je 640 tisuća eura, a što se tiče naših promotivnih aktivnosti, on iznosi 184 tisuće eura. A koliki, recimo, imate neki proračun, dakle, najavljujete veliki broj gostiju, dakle, popunjenost hotelskih kapaciteta itd. Da na neku procjenu financijskog benefita, da tako kažem? Naravno, ako može, ja bih vam to odgovorila kad festival završi, zbog toga što je kad smo prošle godine radili naše analize, dakle, u tih 5 dana, odnosno više čak i 2 dana prije početka samog festivala i naravno 2 dana po završetku festivala, možemo govoriti dakle o nekakvih 10 dana 3. mjeseca kada se festival svjetla prošle godine održavao, imali smo jedno 20% veći broj noćenja nego što je to bilo na prethodnom festivalu svjetla koji se zadnji put dogodio 2019. Ali o konkretnim učincima, ako može, bismo podijelili sa vama kad festival završi.